18. kolo treće nogometne lige skupine Zapad ponudilo je samo jednu pobjedu istarskih predstavnika, a upisali smo 4 poraza te jedan remi klubova s ovog poluotoka. Tako je Pazinka otišla u Kostrenu i stradala s 2-0, a jedinu pobjedu sa istim rezultatom upisali su Brodograditelji protiv Crikvenice na Verudi, zabili su Simeunović i Gjurkinovski. Buježi su odlično krenuli utakmicu, zabili gol u drugoj minuti preko Kalizana, a do kraja dvoboja završilo je 2-2 te su klubovi tako podijelili bodove. Rovinjski Kanarinci u blagom su padu, ovog puta na svom terenu nisu uspjeli savladati Kraljevicu za koju je zabio Filip Jagić. Istim rezultatom izgubili su i Rudari u Novom Vinodolskom, zgoditak odluke zabio je Josip Buršić. Poker golova u mreži Medulinaca vidjeli smo na Brnasima u Viškovu, jedini zgoditak za predstavnika s juga poluotoka zabio je Venas Đanić. Zaključno, jedini susret između predstavnika iz susjedne županije je onaj Cresa i Naprijed, završio je 2:2. Pobjedom Uljanika i porazom Rovinja bodovna se razlika između ova dva kluba na vrhu tablice smanjila na 1 bod. Na trećem mjestu Vinodol uz 36 bodova, a slijede potom Neha i Pomorac sa 31 bodom. Šesta je Momčad iz Viškova, potom slijedi Kraljevica, dok je Pazinka na 8. poziciji uz 23 boda, jednako koliko ima i Cres na poziciji ispod. Labinjani imaju 18 bodova, Naprijed 16, dok su posljednje dvije momčadi Medulin i Crikvenica. Velika borba vodi se i na ovoj tablici prvenstva, tako Marino Matković iz Pomorca drži prvu poziciju uz 12 golova, jedan manje zabio Juričić iz Rudara, dok su Tomac i Simeunović trenutno 10 puta tresili protivničke mreže. Sa 9 zgoditaka na kontu je i Ivor Vejcer iz Halubjana. Iduće kolo čekuje nas ovo vikenda, a sve utakmice igraju se u subotu od 17 sati. Nakon teškog poraza u Viškovu, Medulinci se okreću domaćem dvoboju protiv Vinodola. Istarski derbi na rasporedu je u Labinu gdje gostuje lider prvenstva. Buježić će na svom terenu pokušati uzeti 3 boda gostima iz Cresa, dok će Uljanikovci priliku za skok na vrh prvenstvene tablice tražiti protiv Naprijed iz Kreljina. Pazinka ide kod posljednje momčadi prvenstva u Crikvenicu. Od ostalih dvoboja, Halubjan igra na svom terenu protiv Pomorca, dok će Senjski Nehaj otputovati kod Kraljevice. Ovo sezonsko pojačanje Rovinja, Massimo Terlević za ovu emisiju najavio utakmicu protiv Rudara. Nakon sjajnog ulaska u nastavak prvenstva pretrpjeli smo nažalost prvi poraz koji se morao dogoditi prije ili kasnije. Za nas je bolje da se to dogodilo sada, a ne pred kraj prvenstva. O sljedećem protivniku znamo puno toga i znamo da stanje na tablici nije mjerodavno. Odlična su ekipa, dobro postavljena i znamo da neće biti lako uzeti 3 boda. Nedostaje nam nekoliko igrača, što zbog kartona, što zbog ozljeda, ali imamo široki kadar pa to neće biti nikakav problem. Atmosfera u svlačionici, kao i vanje, je odlična. U Labin idemo uzeti sva 3 boda koja će nas ostaviti na prvom mjestu gdje i pripadamo. Nakon 12. pobjede u prvenstvu prošlog vikenda, Uljanikovci su dočekali posljednju momčad lige iz Crikvenice. Favorizirani domaćin od starta je nametnuo svoj ritam utakmice i zasluženo pobjedio, te tako nastavio lov za rovinjskim Kanarincima na vrhu prvenstvene tablice. Osim pritiska na sredini terena, ništa se ozbiljno nije dogodilo sve do 40. minute kada su gosti napravili prekršaj u zoni udarca. Upravo to na sebi svojstven način koristi najbolji strijelac Brodograditelja i postiže prekrasan pogodak iz slobodnog udarca. Dvije minute kasnije domaćin je preko Pajkovića mogao postići još jedan zgoditak, no ovog puta Manestar je na razini zadatka i pišemo mu lijepu obranu. Do kraja poluvremena upisali smo i jednu sumnjivu situaciju. Dodavanje za napadača Crikvenice označeno je kao zaleđe, iako se pregledom snimke vidi kako je Žiković zakasnio u namještanju ofsajda. Nastavak utakmice bolje otvara domaćin. Pajković je u 2 navrata pokušao zatresti mrežu Crikvenice. Prvi puta lopta završava u bloku, dok u drugom obranu pišemo Manestaru. Kristijan Glavaš imao je nekoliko odličnih lopti u prostor, jedna takva stigla je do Gjurkinovskog koji šalje za Kovačevića, no obrana dobro reagira. Uslijedio je potom pokušaj bijeloplavih, jednu svijeću na polovici Uljanika primirio je Suden i potom okušao svoju sreću dalekometnim udarcem koji ne završava u okviru gola. Kombinacija Glavaša, Gjurkinovskog i Žgombe nije završila uspješnim dodavanjem u ovoj situaciji, obrana Crikvenice na vrijeme je izbila u korner, no upravo je takav prekid donio minutu kasnije i drugi pogodak na utakmici. Ubacivanje Simeunovića
Giljanović puca glavom, a u nastavku odbijanac u mrežu posprema Gjurkinovski i to je sve od ove utakmice. Idući dvoboj Uljanika na rasporedu je ovog vikenda u Hreljinu protiv Naprijed, dok će Crikvenica na svom terenu dočekati momčad iz središta Istre. Prelazimo na natjecanje u rang niže, četvrta nogometna liga skupine Rijeka obilježena je s dvije pobjede domaćina te tri pobjede gostiju. Igrači Dragana Tomića nastavljaju s odličnim partijama, ovog puta pao je borac u bakru, zabijali su Miškulin, Filipović i Saliković. U izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu Funtana je svladavao Točac uz pogotke Romića i Peteha. Istarski derbi između Mladosti i Umaga na Olivi otišao je na stranu Fažanaca, a Mir Halilović režirao je veliki preokret nakon početnog vodstva gostiju preko Đurićina u sudačkoj nadoknadi prvog dijela utakmice. Žminci su poveli protiv Lokomotive, a u posljednjim sekundama dvoboja Ivan Pičuljan donio je 3 boda svojoj momčadi u gostima. Od ostalih utakmica Novalja je s minimalnih 1-0 pobjedila Klanu, dok je Omišalj slavio na gostovanju u Gospiću s 1:2. Jučer se odigrala i zaostala utakmica između Drage i Borca, domaća momčad upisala je 3 boda nakon što je pobjedila s minimalnih 1-0, dok je utakmica Lovrana i Drage odgođena za 10. travnja. Omišalj i dalje s 45 bodova drži prvu poziciju na tablici, a 3 boda manje ima istarski predstavnik iz Banjola. Novalja je na trećem mjestu s 35 bodova i bježi Funtani koja je na četvrtom mjestu za 3 boda. Umag opasno prijeti Funtaniju s 31 bod, Otočac i Lokomotiva imaju po 30 bodova, dok je razlika između osmoplasiranog Borca i pretposljednjeg Žminja samo 4 boda. Između su se smjestili Draga, Klana, Mladosti iz Fažane i Gospić. Posljednje mjesto i dalje pripada Lovranu sa 4 boda. Omišljev Ahmad Šarbini nastavlja sa sjajnim predstavama, trenutno na kontu ima 19 pogodaka, dok je Pičuljan iz Lokomotive nakon 2 gola Žminju došao do 17. zgoditka. Prtenjača ima 15, dok su Ostović i Lepinica na 11 golova u dosadašnjem dijelu sezone. Ovog je vikenda na rasporedu 19. kolo četvrtog ranga natjecanja. Nakon neugodnog poraza u prošlom kolu Žminci odlaze na gostovanje u Novalju. Fažanci će nakon pobjede u istarskom derbiju odlične igre pokušati nastaviti i u Rijeci kod Lokomotive. Na rasporedu je također i derbi Umaga i Funtane, dok će Banjole na uvijek neugodno gostovanje u Otočac. Pomenimo i kako će Gospić ugostiti Borac, Omišalj će igrati protiv Lovrana, dok će Klana otputovati na susret protiv Drage. Važnost utakmice Žminja protiv Novalje za ovu emisiju najavio i kapetan Marko Marić. Lošim ulaskom u sezonu, ova utakmica nam ne dolazi baš u zgodno vrijeme. Idemo Novalji, ekipi koja ima ambicije za ulazak u rang više. Oni su ekipa koja se sastoji od par bivših prvoligaških igrača koji svojim iskustvom nose ekipu, a s obzirom na to da igraju doma sigurno će sve pokušati da ostanu u konkurenciji za vrh. Mi idemo probati dati sve od sebe i što budete se pokazati u dobrom svijetlu. Osjetit će se izostanak trenera igrača Manuela Pamića jer s njegovim iskustvom imamo veću šansu, ali vjerujem u nas i pokušat ćemo se potući kako bi došli do dobrog rezultata. Uz izravan prijenos na ovom YouTube kanalu, ali i dobro popraćenoj utakmici uživo, gledatelji su mogli svjedočiti odličnoj utakmici u Funtani gdje je isto imena momčad ugostila ekipu Otočca. U srazu dvije neporažene momčadi ovog proljeća kao pobjednik je izašla Funtana koja je na svom kampu nanijela prvi poraz Otočcu u nastavku prvenstva. Prvi udarac vidjeli smo u 4. minuti preko Marina Romića. Emanuel Šegon je dodao za spomenutog igrača kojem udarac iz daljine brani Krznarić. Uslijedila je još jedna prilika crvenih, ponovno je Emanuel Šegon razigravao ovog puta za Žulića koji desnom nogom gađa daljni kut i pogađa stativu. I onda prilika koju će gosti teško prežaliti, izbijanje za Vidmara, koji između Bogdana i Vladiškovića, koji griješi u pokušaju vraćanja lopte, izbija pred Milokanija, a on je ponovno pokazao svoju kvalitetu i sačuvao mrežu. Akcija u 35. minuti utakmice vrtila se društvenim mrežama, a mi ćemo naglasak staviti na odlično dodavanje na bok od strane Romića za Emanuela Šegona, a potom Romić u punom sprintu dolazi do 16 metara gdje je u skok šutu matira Krznarića za 1-0. Odličnu asistenciju upisujemo Vlahoviću.
Drugi dio bolje otvaraju gosti, Plecić je ubacio s boka, Vladišković ne uspijeva očistiti ubačaj, a Milokani još jednom odlično postavljen i brani udarac Blažaninu. Težište igre potom se prebacilo na desnu polovicu. Emanuel Šegon probio je lijevi bok, dodao u sredinu gdje Peteh ne zahvaća loptu na željeni način, a u ponovljenoj prilici udarac Mihajlu Lukšiću brani iz neposredne blizine vratar Krznarić. To je bio nagovještaj odlične akcije u 68. minuti. Tetić za Valentina Banića koji puca iz okreta, Krznarić loše reagira i u naletu je Peteh koji zakucava za 2-0. Do kraja utakmice gosti su u dva navrata mogli smanjiti rezultat. Prvo je nakon gužve na 16 metara zapucao Dino Pleša točno u ruke Milokaniju, da bi zatim i Draženović tukao u samu vratnicu i time smo došli do kraja izvještaja s ove utakmice. Iduće kolo nova tri boda Funtana će tražiti protiv teškog suparnika iz Umaga, dok će Otočac na svom terenu dočekati drugo plasiranu momčad iz Banjola. Nogometaši Žminjana za pobjedu na svom terenu ne znaju još od 10. kola kada je pala ekipa Lovrana. Upravo zato ovo je bila prilika vratiti se na staze sjajnih igri protiv Lokomotive i doista Žminci su odlično ušli u utakmicu. Već na samom početku, u 3. minuti dvoboja, Lepinjica izbija na ljevom boku, dodaje za Križanca koji puca u Francetića, a mrežu u ponovljenoj šansi trese Papući za 1-0. No, gosti se 2 minute kasnije vraćaju preko Tonija Katelana nakon što domaća momčad nije uspjela očistiti dodavanje Crnkovića s desne strane terena. Nastavili su gosti pritiskati, a u ovoj šansi Crnković je ubačaj Mohorovićića poslao preko gola Žminja. Vraćamo se na desnu polovicu, Križanac preko lijeve strane dodaje za Damjanića, a on trese mrežu, no s vanjske strane. Do predaha smo upisali 2 prilike bijelo-crnih. Prvo je udarac Pičuljana glavom iz neposredne blizine fantastično obranio Patrik Vujica, a potom je udarac Pičuljana s gol linije očistio Filip Krnjus. Na startu drugog dijela plavi stvaraju priliku preko Damjanića, čiji udarac odlazi tik u samu vratnicu. Upravo je Damjanić preciznije bio minutu kasnije, točnije u 48. kada ga savršeno upošljava Lepinjica za 2-1. Lepinjica je mogao povisiti na 3-1 nakon brzo izvedenog prekida na 25 metara od gola Lokomotive, no brani Popović. Uslijedila je akcija za kapetana Flumića, on iz okreta dodaje na drugu stativu, a Klapan neshvatljivo šalje loptu pored vratnice gola Žminja. I onda odluka koja je donijela puno prosvjeda na tribinama u Žminju. Penal za Lokomotivu, odgovornost preuzima Pičuljan i to je 2-2 na semaforu. Gosti su bacili sve karte u napad, pa novu šansu pišemo u 74. minuti. Još je jednom Pičuljan mogao zatresti mrežu, tražio se ovdje daljnji kut, ali lopta ne pogađa okvir gola. I kada su svi mislili da utakmica polako ide prema podjeli bodova, nečuvani Pičuljan u 90. minuti susreta glavom s peterca pogađa za konačnih Žmin 2, Lokomotiva 3. U konačnici 3 boda odlaze u Rijeku, a Žmin će gorak okus poraza pokušati u idućem kolu isprati protiv Novalje. S druge strane, Lokomotiva će igrati protiv još jednog istarskog predstavnika na svom terenu, dolazi Mladost iz Fažane. Stigli smo i do osmine finala Kupa Istre, u kojem smo 2. travnja vidjeli nekoliko zanimljivih dvoboja, a naravno, kako to i biva u kupu, poneki klubovi doista su iznenadili svoje suparnike. Ližnjan je na svojoj šaraji dočekao 3. ligaša iz Buja i u 90 minuta zabio poker golova dok su Buježi zabili tek jedan. Veliko iznenađenje priredili su igrači Marčane koji su pobjedili rovinjske Kanarince sa 3-1. Porečani s druge strane nisu dopustili da ih Višnjan savlada na Pineti i završilo je visokih 6-0 za goste. Velika borba vodila se između Peroja i Medulina, a 3. ligaš je u konačnici prošao u daljnju fazu natjecanja.
Isto je učinila i Pazinka na Dumbrovi protiv Potpična sa rezultatom 1:3, dok je najvišu pobjedu ostvario favorizirani Uljanik u srazu sa Petrovijom. Banjole nastavljaju s odličnim igrama, Rudari nisu mogli parirati raspoloženim igračima domaće momčadi na prema Tinki koji su pobjedili s 5:0. Zaključno, do posljednjeg trenutka nije se znao pobjednik u Vinežu između Iskre i Dajle, pa je susret u konačnici otišao na stranu gostiju nakon bolje izvedenih penala. Općina Bala je ovog će tjedna biti domaćin konferencije Dani nogometa koji se održavaju spomen na Branka Bubića Bubu, a mi smo se za potrebe ove emisije prisjetili spomenutog nogometaša, cijenjenog sportskog djelatnika koji je ostavio duboki trag u istarskom nogometu. Rođen 4. svibnja 1954. godine u Puli, završava srednju tehničku školu arhitektonskog smjera. Nogomet je počeo igrati u juniorima nogometnog kluba Ližnjan, a već kao 17-godišnjak nastupa za njegovu seniorsku ekipu. Godine 1972. prelazi u pulsku NK Istru, za koju je igrao do 1977. Njegov talent prepoznali su u NK Rijeci, pa od sezone 77-78. nastupa za riječkog prvoligaša. Nakon odsluženja vojnog roka 79. vraća se u NK Istru, koja se u to vrijeme natjecala u tadašnjoj drugoj saveznoj jugoslavenskoj nogometnoj ligi. Posljednju utakmicu za Istru, upriličenu za njegov oproštaj, odigrao je u studenom 1988. protiv zagrebačkog Dinama, kada se na pulskom stadionu okupilo oko 5000 gledatelja. Tijekom dugogodišnje karijere za NK Istru odigrao je 406 prvenstvenih utakmica i postigao 58 golova, te poslije Mirka Mikija Ostovića ima najviše nastupa za klub. Kao nogometaš nastupao je i za amatersku reprezentaciju Hrvatske. Po završetku igračke karijere nastavlja djelovati kao tajnik NK Istre, a u određenom periodu i kao sportski te tehnički direktor. Branko Bubić Buba bio je omiljen kako u nogometnim krugovima, tako i u društvu općenito, a sa gotovo 50 godina kontinuirane aktivnosti, Bubić je kao igrač, a kasnije i sportski djelatnik, jedan od najznačajnijih sudionika pulske nogometne povijesti. Za doprinos sportu dobio je 2019. godine nagradu za životno djelo sportske zajednice grada Pule. Uoči prve godišnjice smrti, na inicijativu NK Istre 1961 i uz suglasnost grada Pule, zapadna tribina stadiona Aldo Drozine nazvana je njegovim imenom.